Petrinska ulica Slatina sada nosi ime heroja Domovinskog rata pukovnika Predraga Matanovića. Nakon što je Petrinsko gradsko vijeće donijelo jednoglasnu odluku da se ova ulica preimenuje u ime legendarnog zapovjednika druge bojne, druge gardijske brigade Grom, svečano je otkrivena i ploča s nazivom ulice. Ploču je u prisutnosti branitelja, gradskih čelnika te obitelji pokojnog Predraga, roditelja Filipa i Julke i supruge Natalije otkrio Leonardo, sin poginulog pukovnika Matanovića. Predragov otac Filip istaknuo je kako su ponosni i sretni što je njihov sin napokon dobio ulicu sa svojim imenom, no podsjetio je kako je Predrag samo jedan od heroja Domovinskog rata, te da i drugi trebaju dobiti tu vrstu počasti. Uz suglasnost Predragovih roditelja, prijedlog za imenovanje Slatinske ulice ulicom pukovnika Predraga Matanovića bila je inicijativa koordinacije udruga proisteklih iz Domovinskog rata grada Petrinje, podsjetio je njen predsjednik Darko Dumbović, istaknuvši kako ovo nije prva, ali ni posljednja ulica koja će nositi ime poginulih hrvatskih branitelja Domovinskog rata. Prvi prijedlog koji je bio u smislu da se ulica Artura Turkulina, koja ide od Trga hrvatskih branitelja, ovdje do Sisačke, preimenuje u ulicu Pukovnika Matanovića, bio poslan pre nekih 6-7 godina, međutim nije naišlo na plodno tlo i nije prošlo da se to tako napravi. Ove godine jednostavno je vjerojatno je ili politička svijest ili senzibilitet i vijećnika i svih onih koji sudjeluju u tome je vjerojatno došlo na višu razinu i na prijedlog koordinacije kako je predloženo da ulica Slatina dobije naziv ulica Pukovnika Predraga Matanovića je proceduralno provedeno, odlukom gradskog vijeća ova ulica je znači dobila naziv ulica Pukovnika Predraga Matanovića. Naravno da to svima nama koji jesmo u toj priči, u tom dijelu posla puno znači, ili ovo nije jedini, bit će još prijedloga koji će kroz narodno vrijeme još naših hrvatskih vitezova dobiti svoja zaslužena imena, da ulice nose imena po njima. Iznimno ponosa na ovaj, kako je rekao, svečani dan bio je petrinski gradonačelnik Darinko Dumbović, koji je podsjetio kako se godinama tražilo rješenje koja će ulica ponijeti ime Predraga Matanovića. Obitelje i politike i svi ostali godinama smo tražili rješenje i nikako nismo mogli doći do rješenja. Sticajem okolnosti, ovdje smo bili kada smo obnovili ovaj spomenik. Bila obitelj Matanović, bila je majka Julka. I tu smo se zagrlili i ona mi je rekla kada će moj Predrag dobiti ulicu. Ja sam rekao, kod mene nije ni sporno. Moramo se dogovoriti, moramo se sjesti. Ima više varijanti. Vi ste ti koji treba to odlučiti. Ne možemo mi odlučivati o ulici koja bi to bila najpodesnija za jednog takvog čovjeka koji je dao svoj život za jednog vođu, za jednog zapovjednika. Pogledao sam sa ovog spomenika prema Slatini i znao sam da Slatina ovdje prolazi i rekao sam je, vidite majko, ovo je Slatina. Kilometar i pol dalje zračne linije poginuo je vaš sin. Mnogi su rekli da bi trebala biti ona ulica od 3-4 kuće neki odvojak. Ja sam rekao, to ne dolazi obzir dok sam ja gradonačelnik. Znači, morali smo naći ulicu koja je adekvatna, koja povezuje prije svega mjesto događaja, pogibije, ali i pijeteta kao što je upravo ovaj spomenik. Napominjući kako je ovo područje platilo veliku cijenu u Domovinskom ratu te da se ta cijena nikada ne može naplatiti materijalno, Dumbović je dodao kako se ljudski i iz srca moramo ophoditi prema braniteljima i njihovim obiteljima, dok žrtva onih koji su za domovinu dali svoje živote nikada ne smije biti zaboravljena. Ovdje je sjećanje, ovdje je pijatet, ovdje je nešto što samo daje jednu snažnu poruku nakon 20 godina povratka u grad Petrinju. Imamo i za mene spomenik upravo njegovo ime i ime svih suboraca koji su uklesani u taj spomenik. To su strašne vrijednosti. To su vrijednosti koje su se ugradile u temelje države Hrvatske i te vrijednosti se ne smiju nikad, ama baš nikad zaboraviti.